Zrinski je izborio plasman na među osam u Kupu Bosne i Hercegovine, pobjedio ekipu Laktaša 4-0. S nama je Hrvoje Barišić, strijelac prvog gola za Zrinski. Danas Hrvoje Zrinski pokazao da je puno kvalitetniji protivnik odnosno na ekipu Laktaša. Pa je, evo, pokazali smo da ne smijemo nikoga podcijeniti, da težak je teren. Mislili smo da će možda biti teže, evo, odradili smo ove prekide kako smo se dogovorili. I sreća, evo, otvorili s jednim pogotkom, ja sam zabio i onda kasnije sve išlo malo nekako glatko. Ove sezone, osim što dobro odrađuješ te obrambene zadatke, stižu i golovi kako u Premier ligi, tako sada i kup. A evo, očito se ja i moj suigrač Jakovljević natječemo koji će više zabiti golova. Evo, hvala Bogu, kažem, uvijek kažem, nije bitno ko zabije gol, nego samo da pobjedimo i da pobjeđujemo. I evo, kroz ove pripreme smo usadili taj neki pobjednički mentalitet što uvijek imamo i to je najvažnije. Prvo, imao se određenih problema sa ozljedom tijekom priprema, tek se priključio ekipi posljednjih tjedan dana. U kakvom ste danas fizičkom stanju i koliko je bilo iscrpljujuća ova utakmica za tebe, s obzirom da nisi igrao u prijateljskim utakmicama? Pa svaki igrač, evo, koji igra profesionalni nogomet, zna koliko je teško kad čovjek ne prođe pripreme, ali ništa ne može zamijeniti utakmicu. Evo, ja sam se vratio brzo, odradio sam novu utakmicu, hvala Bogu nisam ništa osjetio, još me nagradilo pogotkom, evo, ne može bolje od toga. Idući vikend, pravi ispit vrijednosti iz Rinskog, gostujete kod ekipe Sarajeva. Da, jučer smo gledali Velež Posušje, teren izgleda perfektno, mislim da će to biti jedna odlična utakmica, dobri protivnici i nadam se da ćemo mi pobijediti.